i svašta. Ja ne moram biti svjetlost nekog novog dana. I ta kopča ne postoji koja dvoje spaja. Pet sam punih proljeća isprao sa dlana da bih stigao do dva tvoja i tri moja kraja. Eho koji sada čujem lijevo je od mene. Zar rastanak samo znači da te nemam više? Ja sam želje mogao piti s rijeke presušene, a sad kako da zaplovim kad tu rijeku s lica brišem? Tvoja kosa zidom plovi kad je mjesec pun, tvoje malo na još tanje naučim da dijelim. Sve bisere duše mijenjam za tvog pjeska trun i svi grijesi tad se skupe u moj čaršaf bijeli. I svašta je moglo u tom tvom ne mogu. Dah sa ruba čaše oblik je mog nadanja. Nisu mi bez rana ni koljena poslužila Bogu, tada gluvom Bogu svih mojih stradanja.